nas na željezničkom kolodvoru u Pekingu i upravo idemo na vlak. Vozit ćemo se otprilike 20 i nešto sati do Pyongyanga. Dobili smo vize, sve je spremno, idemo sad ukrcati i imamo sleeping vlak koji će nas odbaciti do Dandonga i od Dandonga onda idemo do Pyongyanga. Snimit ću vam malo vlak i cijelu ovu vožnju. Ništa, vidjet ćemo kako će biti u Sjevernoj Koreji. Pul se veselimo ovom putu, ovo je nova država na našem popisu i mislim da će biti interesantno. Viza, ovo je karta za vlak. Vize ćemo predati na ulasku u državu i kao i putovnice. Vize nećemo dobiti nazad, tako da bolje da ih sad posnimimo. Također ni putovnice nećemo dobiti, nego tek na izlasku van iz države ih možemo uzeti. I kreće lagano ukrcavanje. Svi ovi ljudi idu prema Dandongu, to je grad koji se nalazi na granici sa Sjevernom Korejom. Evo, ovo je naš krevet dolje, lijevo je moj, desno je Andrejn, po odjeljku je 6 ljudi i otprilike za 10 minuta bi trebali krenuti sa željezničkog kolodvora prema Pyongyangu, odnosno Dandongu, pardon. Andreja je već gladna, ne može se suzdržati. Čim vlak krene, odmah gladna. Idemo provjeriti kakav je restoran u vlaku. Moramo proći par vagona da dođemo do njega. Ok, idemo naći restač. Evo, ovdje možete ruke oprati. Stigli smo u restoran. Oh, it looks nice. Nadam se da je dobra klopa. Probat ćemo pa ćemo vidjeti kako je. 45 kuna, piletina, juha, povrće, zelena salata i malo riže. Dobro jutro. Evo ga, na granici smo s Dandongom. Još otprilike 10-15 minuta i iskrcavamo se van. Andreja nam još uvijek spava. Buđenje Andreja. Nee, ich hab nur Peking und ich hab nirgendwo. Željeznička stanica Dandong. Evo, čekamo ukrcaj, ovo je vlak koji će nas voziti sve do Pyongyanga. Prošli smo kontrolu, imigraciju kinesku i mi direktno sa ovim vlakom u kojem ćemo moći spavati vozimo za Pyongyang. Otprilike će nam trebati nekih 6-7 sati, ovisno i koliko će trajati provjera na granici, odnosno kad sjevernokoreanci uđu u vlak, provjeravat će nam torbe i stvari. To bi trebalo otprilike trajati 2 sata. Evo i Ringešpil. Neki prastari. Evo nas, još uvijek smo u vlaku, prošlo nekih 2 sata. Kontrola je bila ovdje, pregledala mi torbe, zapisala koliko imamo mobitela, koliko kamera, laptopa. Znači morali smo sve informacije, sve smo morali reći. Nije nam kopa po telefonima, niti laptopu, iako su rekli da hoće. Tako da za sada sve je prošlo super, bez problema i to je to. Karakteristična socijalistička predgrađa i loše fasade. Wow, look at this. Portreti vječnog predsjednika i generala koji će nas stalno na putu pratiti. Evo još nekih pola sata i stižemo u Pyongyang. Odmah na ulasku u grad možete vidjeti originalnu i inovativnu arhitekturu. Glavni željeznički kolodvor. Stigli smo u naš hotel koji se zove Yankadu International Hotel. Nisam vam spomenuo da je zabranjeno izlaziti iz dvorišta hotela, znači možemo biti samo, vidite do one zadnje bijele lampe i to je to. To je jedno od 3 pravila. Još ću vam reći kasnije koja su ostala 2 pravila. Hotel izgleda top, ima i restoran i pošta je ovdje. Yankadu International Hotel. I ovo je naša soba, dobili smo twin krevete, a napokon opet će se moći malo naspavati. I 31. kat, pogled na Pyongyang.
Evo dok se spuštamo u lobby na večeru, a rekao sam vam koje je treće pravilo. Treće pravilo je ne smijete napustiti dvorište hotela. Prvo i drugo pravilo. Znači prvo pravilo kad slikate velikoga vođu, onda morate slikati da bude u cijelom okviru. Ne smije biti prepolovljen na pola, znači mora biti u cijelom okviru. I drugo pravilo je ako uzmete neke novine, knjigu ili bilo što gdje se nalazi veliki vođa, znači kad u hotelu to ostavite, ne smijete baciti u kantu za smeće i ne smijete prepoloviti na pola. Slika velikog vođe ne smije biti savijena. I još jedno pravilo je to da ne smijete slikati vojsku i snimati. I za večer imamo buffet lunch. Uglavnom istočna Europa je za našim stolom. To je naša grupa, neki su došli avionom, a neki su došli kao mi vlakom. Imaju čak i karaoke. Kupili smo novine u hotelu, datum 10.8. i moramo paziti jako kak ih uopće nosimo i kako ćemo ih uopće staviti u sobu, znači to je jako delikatna stvar. Vidjeli ste sad dogodilom studentu iz Amerike zbog postara samo. Pogledi sobe na Pyongyang po noći. Tamo je dosta osvjetljeno, ali evo već ovdje lagano nema baš previše svjetla. Bilo je govora kao da je cijeli grad u mraku poslije, ne znam, 6-7 sati, što naravno evo vidite, nije istina.